Pite sa Zdenca života geslo je ovogodišnjeg tjedna solidarnosti i zajedništva s crkvom i narodom u Bosni i Hercegovini. Ovom korizmenom akcijom Hrvatski Caritas već 16. godinu zaredom provodi akciju prikupljanja konkretne pomoći, ali i senzibiliziranja javnosti za stanje naroda i crkve u Bosni i Hercegovini. Ovogodišnje misno slavlje održano je u Trebinjskom mrkanskoj biskupiji u župi Aladinići. Euharistijsko slavlje predvodio je mjesni biskup Petar Palić, a pastoralni nagovor uputio je predsjednik Hrvatskog Caritasa i varaždinski biskup Bože Radoš. Biskup Radoš u svojoj pastirskoj riječi kazao je kako smo danas ovdje okupljeni sa željom da pokažemo svoje zajedništvo. Ne samo da želimo pokazati, nego želimo osnažiti naše zajedništvo. Danas želimo zajedno poći na isti zdenac, na zdenac života. Vjerujem da je još pred nama svježi vrč vode koja je potekla s izvora evanđelista Ivana. Duboki je to zdenac u kojem je zahvatio ovaj evanđelist Božje ljubavi i želi nas napojiti. Želi nas još bliže približiti zdencu gdje se odvija razgovor, dijalog života. Godišnju akciju Tjedan solidarnosti i zajedništva s crkvom i ljudima u BiH priprema i provodi Hrvatski Caritas od 2007. godine, a na osnovu dogovora Hrvatske biskupske konferencije i Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Kao predstavnici cijele crkve u Republici Hrvatskoj želimo izraziti svoju podršku narodu, projektima, programima koje provode Caritas i bosansko-hercegovačkih biskupija i tu, kao što sam i ovih dana govorio, bit ćemo potpora u svemu dobrome što činite za ljude koji žive u Bosni i Hercegovini. Svake godine se trudimo da jednom ovakvom prigodom okupimo se i da pokažemo to jedno zajedništvo na jedan vidljivi način. To je samo ovaj događaj, odnosno Sveto euharistijsko slavlje, jeste samo jedan vidljivi primjer kako mi pokazujemo to zajedništvo koje je prisutno između Caritasa u Bosni i Hercegovini i Republici Hrvatskoj tijekom cijele godine. Veliki dio hrvatskog stanovništva u Bosni i Hercegovini napušta svoje domove i bolji život nalazi u zapadnim zemljama. Ovaj trend iseljavanja u porastu je posljednjih godina, što svakako dovodi u pitanje opstojnost hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nas koji smo nažalost sada postali jedna manjina u brojnosti, da kako uvijek konstituiran narod, ali evo koji proživljavamo zaista na teško vrijeme i ovi čini ljubavi, suosjećanja, solidarnosti, duhovne pratnje, molitve, pa ako hoćemo na kraj, recimo i to i materijalnog francuskog dara, iznimno imaju snažnu poruku. Tjedan solidarnosti traje do 19. ožujka, kad će se sva milostinja prikupljena u hrvatskim župama slati u jedinstveni fond namijenjen ovoj akciji.